Nas ne citiraju zbog gluposti. U Sarajevu je održano centralno obilježavanje Europskog dana doniranja organa. U razgovoru sa stručnjacima iz oblasti transplantacije i donacije organa, građani su se mogli informisati o svim činjenicama donorstva i transplantacije organa. Nakon što je usvojen zakon o transplantaciji organa i tkiva u svrhu liječenja, svaki građanin federacije postao je potencijalni donor organa, osim ako se za života ne izjasni drugačije. Zakonu je prethodilo isključenje pacijenata s dijalize. 25. i 26. 10. smo se isključili, morali smo to napraviti. Inače, taj zakon najvjerojatnije da nikad ne bi došlo do parlamenta i nikad ne bi bio usvojen. Nažalost, kažem, bili smo prisiljeni na taj čin koji nije baš bio popularan, ali drugog izbora nismo imali. Svaki građanin, osim što je potencijalni donor organa, potencijalni je primatelj organa. Udruženja žele podići svijest javnosti o značenju doniranja organa. Po novom zakonu, članku 31a, fino stoji da će se uvijek razgovarati s obitelji. Prema tome, i u prethodnoj verziji zakona gdje nije stavio taj članak, opet bi se razgovaralo, međutim, neki su insistirali da se to unese u zakon, mi smo to prihvatili. Samo 2% osoba mogu biti donori, a to su najčešće osobe koje su preminule uslijed oštećenja mozga. Na listama za transplantaciju nalazi se oko 200 osoba, a najviše ih čeka transplantaciju jetra i bubrega. Mislim da će ova zakonska regulativa sigurno napraviti odgovarajuće pomake, kolike u budućnosti vidjet ćemo, ali iskustvo iz tih svih zemalja gdje se primjenjuje ovakav zakon pretpostavljenog pristanka je to pokazao. Vijeće Europe 1998. godine pokrenulo je inicijativu za obilježavanje Europskog dana doniranja organa s ciljem da se što više podigne svijest o važnosti doniranja. Udruženja se nadaju da će nakon usvajanja zakona biti više transplantacija. Poruka današnjeg obilježavanja je da žele srušiti predrasude u vezi s provedbom ovog zakona.